Želim vam divan dan i naravno sreću, mada bi možda bilo bolje reći želim vam divnu večer, zato što je sada točno 20 sati ovdje kod nas. U Njemačkoj se ipak malo kasnije spusti mrak, negdje oko pola 10-10. Evo da uživate u ovoj divnoj panorami. Nadam se da ste svi dobro. Danas je nedjelja, ne znam kad ću objaviti ovaj video. Uživam ovako šetati na večer, odnosno kasnije poslije podne kad sunce malo padne. I slušati ove zrikavce, to mi je takva hrana za dušu. Kaže se da kad jedan znanstvenik snimao usporen, odnosno snimao je zrikavce ili cvrčka, i kada je usporio tu muziku, onda se to čulo kao da pjevaju anđeli. Na jedna snimka na YouTube oko toga, i stvarno to jako smiruje živce. I tako dok ovdje sjedim i slušam ovu anđelsku muziku, htjela sam nešto sa vama podijeliti, nešto vrlo, vrlo, vrlo moćno. Dakle, svaki put kada osjećamo neki grč ili neki strah ili nelagodu ili paniku ili ljutnju ili neki stres ili pritisak od nekih obaveza ili pritisak da donesemo neku odluku ili bilo što što nas na nekoj razini, zbog čega uđemo u um, zbog čega nam se tijelo zgrči, zbog čega nemirno spavamo, tako dalje, tako bliže. Nemamo neki mir unutarnje, nego smo pod nekim pritiskom, u nemiru smo ili u stresu. Ako ćete malo obratiti pozornost na to stanje, onda u tom stanju je plitko dišete i nekako kao da uopće niste svjesni svog bitka ili svoje duše. Dakle, zašto smo tako u stresu ili zgrčeni ili nešto? Pa zato što u tom dijelu, znači kad povjerujemo onom što nije istina, a to je opasnost ili neki strah. Dakle, svaki strah koji služi za zaštitu našeg fizičkog tijela je potpuno drugačiji od onog straha koji nama proizvede um zbog nekih naših mentalnih uvjerenja ili misli. Jer taj fizički strah djeluje u trenutku i onda nam jako podigne razinu naše energije i onda krenemo trčati ili bježati. To je ono strah kad vidite, ne znam, zmiju ili miša ili nekog pauka ili nešto. Taj strah je potpuno drugačiji od straha koji imate zbog uma ili zbog, ne znam, strah zbog sastanka, strah od bolesti, strah od bilo čega. Dakle, to su neki možebitni programi našeg uma ili nešto što u stvari može biti stvarno, a i ne mora. Dakle, u svakom slučaju ne možemo to ni dokazati. Onaj stvarni strah za gubljenje života je potpuno drugačijeg karaktera. On nam stavi veliku energiju u tijelo i kad prođe ta opasnost, onda se ta energija u stvari smiri. To nije ista razina straha. Dakle, ne govorimo o tom strahu za fizičko preživljavanje koji je u stvari super jer nas spašava, daje nam energiju da se spasimo život. Ovaj drugi strah ili bilo koja nelagoda nas ne spašava, nego nas razara. Razara, uništava nas, uključuje nam um, razboljevamo se od toga, rastu nam razine adrenalina, kortizola, stresa, čega god u stvari u nama, i to nije dobro za naš bitak, za naš život, ni za naše postojanje. I dakle, takva neka nelagoda, nemir, strah ili šta god, u stvari dolazi zato što mi vjerujemo u neistinu, vjerujemo u iluziju, vjerujemo u neku laž, u neke programe, a ne u stvarnost, ne u naš bitak, u našu duhovnu dušu, a to je uvijek istina, dobro, ljubav i ljepota. I zato naše tijelo reagira na takav način da je iskvrčeno, iskučeno i da nam se grči u grlu ili u želucu ili bilo šta, jer tako nam duša poručuje: ej, vjeruješ u laž, u neistinu, u iluziju, to nije istina, zato ti nije dobro, zato ti divlja um, jer nisi na pravom putu. Dakle, nemaš svjesnost o istini, o bitku, o transcendentalima, o duhovnoj duši, nego imaš fokus na iluziju, na nešto što je umotvorina uglavnom, a ne istina. I po tom stanju vašeg tijela ćete znati da li je ono o čemu mislite laž ili neka vaša umotvorina ili neka iluzija,
ili neko uvjerenje, posljedica nekog uvjerenja, naučenih obrazaca ponašanja, ili je to istina iz vaše duše? Jer kad je u pitanju istina iz duše, mi imamo energiju u tijelu, mi se osjećamo dobro, mi se osjećamo puni života, životne radosti, ni traga nemiru, ni traga strahu, ni traga brizi, ni traga ničem drugom, osim životnoj energiji, radosti, ljubavi, ljepoti, poletu, zanosu. To prepoznajte. To prepoznajte. Po tome razgraničite. Da li je ono što vrtite u vašem umu, ono što vam poručuje vaša duša, ili naj... Znači, zašto se osjećate u stvari loše tada? Zato što kao da je nestala vaša duša iz tijela, kao da je nestao vaš bitak iz tijela. On vam jedino na taj način, on kao da se smanji, jer kaže, ej, tu nema istine. A kad smo mi u istini, on kao da se poveća, ono, potpuno nas obujmi, onda živimo svoju pravu prirodu. Ona je uvijek radosna, uvijek je bezbrižna. A po tome ćete znati da li živite svoju pravu prirodu ili živite neki virus u vašem umu, koji vam u stvari ničem ne služi, osim da ga spoznate i da mu kažete, ej, čao, tebi ne vjerujem. Ja vjerujem svom bitku, ja vjerujem svojoj duhovnoj duši. Ja vjerujem. Ja se njome punim. Ja je dam da se sa mnom proširi, da se mnome proširi, da živi kroz mene. Da ja budem radost. Samo tako sam radost kad je to dam. Eto, nadam se da vam je ovo pomoglo, da vas je motiviralo, da vas je možda vratilo na pravi put, jer ova vremena jesu malo specifična, kada se mnogi pogube i kada ne znaju kome, čemu bi vjerovali. A uvijek onome što mi jesmo, onom našem bitku, a to je uvijek ljepota, istina, dobrota, radost. I kad to ne osjećate, onda vjerujete nečemu što nije vaš bitak, odnosno nečemu što je laž. Što nije, što je zlo, što nije dobro. Skrenuli ste s puta, pa samo se vratite na pravi put. Ništa drugo. Fokusom na ono što je. A to je uvijek vaš bitak, vaša duša. Ispunite se njome. Dozvolite u stvari da ona vas preplavi. Ona je uvijek u stvari u vama, jedino imate osjećaj kao da je nema kad ste zgrčeni, kad vjerujete laži, iluziji. I to je sve prirodno. Kako bi vam inače ona mogla reći, ej, vjeruješ laži ili neistini, nisi na dobrom putu. Samo tako da vam uskrati prirodni izvor dobra u vama, prirodni izvor bitka u vama, prirodni protok života kroz vas. Tako jedino znamo da je to o čemu brijemo, u stvari, virus ili iluzija ili matrix. Tako da štete da protratite život na matrix. Tu vam je da uživate u njemu. I ja vam to od srca želim. I grlim dušom. I lijepi vam pozdrav. I birajte sreću sada.